Poštovani Dičićani, koalicija za Europsku Crnu Goru ulazi u još jedne izbore koje će sigurno dobiti na dobrobit Crne Gore i njenih građana. Poslije svakih izbora Crna Gora je bila sigurnija i bolja za život. Vrhunac naše dobre politike bio je 21. maj 2006. godine kada smo vratili državnost našoj domovini. I tako ostvarili snove naših očeva i naših djedova. Mi ove izbore moramo dobiti kako bi sačuvali Crnu Goru. Naši su preci vjekovima više srce nego oružjem branili svoju domovinu, u njene temelje obrađivali svoje kosti i ostavili njeno slavno ime. Mi danas, nažalost, svoju domovinu branimo od zla domaće. Branimo od onih koji smatraju da im je domovina neđe drugo, a ne ovdje. Ali na sreću, mi svoju domovinu danas branimo olovkom. Dovoljno je zaokružiti broj 11 i biti siguran da će Crna Gora ići naprijed. Najjači odbrambeni kišobran na svijetu, kako bi stavili tašku na priču o nezavisnosti Crne Gore za sva vremena. Mi ove izbore moramo dobiti kako bi Crnu Goru unaprijedili ekonomski, kako bi ovaj najljepši kutak na svijetu učinili što bolje za život i za perspektivu naše djece i unučaka. Mi ove izbore moramo dobiti kako bi svaki građanin Crne Gore uživao u ljudskim pravima, da se svaki ovdje osjeća svoj na svojemu, kako bi konačno Crnogorci ušli u svoje crkve, koje su njihovi preci. Koji su naši preci gradili odvajajući od usta svoje djece. U njima su oplakivali svoje heroje i radovali se stvaranju novih života. Poslije više od 90 godina mi treba da uđemo u te crkve sa svojim sveštenicima da se Bogu molimo. Dragi sugrađani, mi 14. oktobra imamo i lokalne izbore. Moramo i njih dobiti kako bi Nikšić učinili boljim i ljepšim, kako bi ispravili ono što nije bilo dobro i izgradili ono što nije izgrađeno. Kako bi u Nikšiću smanjili narkomaniju, alkohol i nasilje, a povećali učenje, rad, kulturu i sport. Ako to ne uradimo naravno 4 godine, mi nismo zasluženi povjerenje građana Nikšića. Tako je! A to je isključivo zavisno od nas, od onih ljudi koji su ovdje izašli i koji će preuzeti odgovornost za vođenje Nikšića. Možemo li imati naših sugrađana na visokim funkcijama koji mnogo vole i pomažu ovaj grad, ali sve zavisi od nas, od našeg poštenog i ukupnog grada. Mi 14. oktobra treba da izađemo na izbore i zaokružimo brojeve 3 na odborničkoj listi i broj 11 na poslaničkoj listi. I zalažemo se za društvo socijalne pravde. Ali mi smo i reprezentacija Crne Gore. Pobjeđivali smo i pobjeđivat ćemo i u Crnoj Gori i u Evropi. I to je me zada i pozivam da se ne znamo dobra, svi zajedno zapjevamo da je